Marija Jurić-Zagorka je na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće radila kao novinarka u Obzoru. Njezini su tekstovi, kao i dva romana koja je u formi feljtona objavila u tim novinama, privukli pozornost biskupa Josipa Jurija Strossmayera, koji ju je nagovorio da se prihvati pisanja romana s radnjom iz hrvatske povijesti. Želja mu je bila, kako je ostalo zapisano, potisnuti tuđinske romane kojima je preplavljena Hrvatska, u kojima se u svijet hrvatskog čovjeka unosi tuđinski duh, običaj, mišljenja i pogledi na život. Uzalud je, smatrao je Strossmayer, pisati članke u kojima se pozivlje čitateljstvo da napusti njemačku knjigu. Kad hrvatski čitalac dobije u ruke hrvatsko štivo, koje će privući njegovo zanimanje za domaće hrvatske događaje, onda će okrenuti leđa njemštini. Zagorka je najprije smatrala da nije dorasla zadaći, no Strossmayer ju je ipak uspio uvjeriti da je njezino pero jako, te je osigurao i potporu povjesničara. Pokazalo se da je imao pravo. Najprije je 8 tjedana sastavljala koncept, proučavajući građu u Zemaljskom arhivu u Zagrebu uz pomoć Ivana Krstitelja Tkalčića, koji je u to vrijeme bio njegov voditelj. Nacrtu romana dala je radni naslov Vještica od Griča. Radnju je vezala uz naš grad i jedno tragično i intrigantno razdoblje povijesti o kojem se tada u Zagrebu malo toga znalo. Osim u zagrebačkom, istraživala je i u peštanskim i bečkim arhivima. U formi feljtona roman Gričku vješticu počela je objavljivati u ljeto 1912. da bi tijekom vremena ukupan opseg narastao na 3500 stranica. Čini se da je Strossmayer imao posve pravo. Ostalo je zabilježeno da je 6 mjeseci nakon izlaska prvog nastavka Gričke vještice naklada njemačkih romana u svescima pala za 70%. Potaknut iznimno dobrim prihvaćanjem počitatelja, direktor HNK predložio je Zagorki da Gričku vješticu pokuša pripremiti za kazalište. I taj je posao Zagorka vrlo spretno odradila. Kazališna izvedba 1918. godine imala je nezapamćen uspjeh. Mnogi su se znameniti glumci okušali u njoj. Ančica Kernic bila je prva Nera, njezina baka, grofica Ratkaj, bila je Paula Grbić, a Nerina spasitelja Sinišu tumačio je Hinko Nučić. Zagorka je poslije napisala i scenarij prema kojem je snimljen film. Ni u suvremeno doba interes za to djelo nije ništa manji, a od 70. godina Zagrepčani mogu uživati u rock verziji Gričke vještice u kazalištu Komedija. Zločinka pašće u ruke pravde, sudačkom čašću svojom kunem se ja. I pred Bogom krivu spalit ćemo živu, hey!